Ovaj, Robert Radinović. Radnog odbora, ne znam koliko ima kandidata. No dobro, evo, hvala vam na povjerenju u ime gospodina Zdravka Maričića, Deka Đermatije i moje ime, što ste nam povjerili ovaj zadatak. S ponosom. A ne, pardon. Prvo, izvješćujem vas da imamo samo jednog kandidata. Bili bi daleko zadovoljniji da imamo više kandidata. Ali pročitat ću vam najprije kratko životopis kandidata, a kandidat je gospodin Damir Radinović. Evo ovako. Ne, mojte aplikacijom ga izabrat prije nego što mi je glasanje. Dakle, gospodin Damir Radinović, rođen je u Zrečju 1955. godine. Evo, svoju kratku karijeru započeo je davne 1973. godine kao i igrač našeg kluba. Određeni privatni i poslovni razlozi onemogućili su mu nastavak nogometne karijere, ali se 90. godina ponovo vratio svojoj velikoj ljubavi nogometu. Tako da je početkom 90. godine uključen u rad nogometnog kluba Dugoresa, u funkciju člana izvršnog odbora, a nakon više godina provedenih PNK Dugoresi, vratio se u naš matični klub Mrežnicu Zvečan. Tu je od 1999. do 2003. godine obnašao dužnost do predsjednika kluba, a od 2003. do 2004. također, što je ovo? A pardon, predsjednika kluba ovdje od 2003. do predsjednika kluba. Od 2004. godine obnašao je dužnost tehničkog koordinatora. 2000. godine izabran je u izvršni odbor Nogometnog saveza Karlovačke županije na mandatno razdoblje do 2006. godine. Tu je obnašao dužnost dopredsjednika, a početkom 2003. godine imenovan je za člana arbitraže pri Hrvatskom nogometnom savezu. Od 2006. godine imenovan je ponovo za izvršni odbor Nogometnog saveza Karlovačke županije na mandatno razdoblje od 4 godine. Od 2007. do 2010. godine predsjednik je Nogometnog kluba Dugorese. Svoj rad obavljao je isključivo volonterski, a za taj volonterizam dobio je niz nagrada, od čega posebno se ističe. 1999. godine nagrada grada Dugorese, odnosno priznanje za doprinos u razvoju športa. 2003. godine od Nogometnog saveza Karlovačke županije i priznanje za razvoj nogometnog športa ukupno. To je prijedlog kandidacijske komisije. O tom prijedlogu čak i raspravlja nešto izvršni odbor i podrška starog izvršnog odbora koji je nažalost za sada razrešen. Dakle, kandidat za predsjednika je Damir Radinović. Prošao bio čovjek od obećavanja, a ne izvršenja. Tako i ovaj plan i program je zamišljen u jedno 4 etape, ne prevelik, a ako me normalno izaberete posle ovog plana i programa, nadam se da sa svojim izvršnim predloženim odborom koje će kasnije, ćemo izvršiti. Pa evo, prva etapa je taj sportski dio. Pod brojem 1 obavezno postaviti struku trenera, što znači da svaka selekcija ima svog trenera s odgovarajućom licencom za tu kategoriju natjecanja. O financiranju, to će biti prema dogovoru i normalno financijskoj mogućnosti. Po 2, kod Nogometnog saveza Karlovačke županije registrirati barem još jednu selekciju mladeži ili i više prema financijskim mogućnostima, a i prema plasmanu za 2011. 12. godinu klub vratiti u
prvu županijsku nogometnu ligu, što ovaj klub sigurno i zaslužuje. Nastaviti održavanje memorijalnog malog nogometnog turnira Miljen Koradinović Mima. Peto, završiti i dati na tiskanje knjigu za 50 godina postojanja nogometnog kluba. Drugo, sređivanje dokumentacije. Sređivanje dokumentacije, ja znam da je u tom klubu dosta, to sve sigurno dobro, znam kako je i ostavljeno, međutim, sređivanje dokumentacije, to je sigurno sta put, kojega je još i u moje vrijeme donešena, to je već 11 godina. Statut nije usklađen sa statutom Nove Postaje za Karlovačke županije, znači to je jedan od zadatka koji će biti u zivu temeljiti na sljedećoj skupštini točka dnevnog reda donošenje novog statuta. Suradnja. Maksimalna suradnja sa izvršnim odborom kluba te ostalim svim komisijama u klubu, što znači timski rad. Drugo, maksimalna suradnja s gradom Duga Rese, sportskom zajednicom grada Duga Rese, te svim ostalim institucijama u gradu, kao i sa Nogometnim savezom Karlovačke županije. Posebna suradnja u gradu Duga Rese sa našim klubovima, Nogometnim klubom Duga Resa, Nogometnim klubom Boški iz Belovića, Dobrom iz Novigrada, općina Netretić, kao i svim ostalim klubovima na području naše županije Nogometnog saveza Karlovačke županije. Četvrto, suradnja sa roditeljima djece i obavezno držati roditeljski sastanak. Suradnja s tiskom medijima i tako dalje. Suradnja s mjesnim odborom Zvečaj. Suradnja s lovačkim društvom Gaj Zvečaj. Suradnja sa dobrovoljnim vatrogasnim društvom Bukovo. Suradnja sa školama u gradu Duga Rese, školom u općini Generalski Stol. Suradnja sa, mislim da se oni zovu, sportskom društvom Generalski Stol. I sa svima ostalima koje možda se kroz ovaj plan nisam sjetio, a sigurno kroz mandatno razdoblje i njih se sjetiti, pozvati na suradnju i pomoć pri radu na nogometnom klubu. I četvrto, građevinski radovi. U vodoprivredi od stručnih ljudi zatražiti mišljenje oko sanacije topola uz rijeku Mrežnicu. Dva, maknuti postojeću željeznu ogradu uz rijeku Mrežnicu te postaviti drugu prema dogovoru i normalnim mogućnostima. I treće, izvršiti nasipavanje parkirališta, a za sve ostale radove koje smatram da bi se trebali odraditi, predlagat ću svom izvršnom odboru, koji će skupa samo donositi odluke o izvršenju. Evo, to je jedan moj kratak plan i program, a nadam se da u samom hodu bit će toga još koje će pokušati odraditi. Evo za sad toliko, a nastavim onda dalje. Poštovani gospodo, gospodo sportaši, na skupštini sam već na kojoj bio nazočan vaš predsjednik bivši i Davor kao član skupštine rekao bez vas entuzijasta, odnosno volontera nogometa u županiji Karlovačkoj ne bi bilo, ne u Karlovačkoj županiji, vjerojatno u Hrvatskoj. 98% amaterski nogomet u Hrvatskoj, 98%, da izvinete, budala Bena, Koradinović i svi vi ovdje prisutni i ja s vama, smo ti koji vuču hrvatski nogomet, odnosno nogomet u Karlovačkoj županiji, da se ne znači. Ovo, to je realnost, to je istina. Jednu stvar ću vam spomenuti, na svakoj ja skupštini kažem ono što mislim, evo gospodin, baš vi ostanite kandidacijski, gospodin Radinović isto tako. Ovoga, vi ste bili rekli u jednom momentu, nismo išli na to da moramo moliti i kukati, da ne kaže za novce. Pa vi ste upravo tu svi, ako nećete tako shvatiti, morate moliti i kukati. Moli Mamić u Dinamu, ne bi to vjerovao, jer moli kuka Mamić u Dinamu, a da ne bi mi u malim klubovima, malim sredima. To je tako, toga smo se prihvatili, želimo da taj nogomet živi, vi želite Zvečevi, ja ću na nivou Karlovačke županije, svi zajedno na nivou Hrvatske, da nam reprezentacija se plasira ne znam gdje, jer da ako ništa možemo namakar makar crkvu navijat, e to nam je na kraju ta pokora da moramo moliti. Moramo, to je realnost i to je takva slika, to mora i Karlovac, da ne kažem, koju prvo liga ne spominje, mora manje. To je realnost. Što se tiče nogometnog saveza, budite sigurni, mislim da gospodin Stojković nije bitno što nije izbio, ali mislim da je podrška bila. Ja dok sam bio u Karlovcu, još više sam pomagao, ne vaše klubu, nego svim klubovima, mislim da je Karlovac i dalje bi trebao to i mislim da će naći nekakve mogućnosti, makar što se tiče opreme, to je dužnost koja je lakše realizirati Karlovcu,
ali kažem, bez obzira na to, mi ćemo po nogometni savez Karlovačke županije sigurno pomagati, kao što smo na početku ove godine, ne zato jer su bili izbori, ne znam šta, nego zato jer je nama dužnost nabaviti, pribaviti sredstva od HNS-a, odnosno nekakvih drugih sponzora, ako smo u mogućnosti. Vi znate i sami da je odluka izvršnog odbora nogometnog saveza Karlovačke županije da sufinanciramo 1/3 nakon 12 godina školovanja za trenera UEFA B, koji počinje 6.9. ove godine. Vi znate da smo donijeli odluku gdje je apsolutno teret, na čemu sam zahvalan, da svaki klub prve i druge županijske lige, neće biti svi ravnopravni, ja ne mogu ni biti iz razloga broja selekcija, svaki klub, znači prve i druge županijske lige, će imati po jednu utakmicu gratis za svaku selekciju. Znači, za svaku selekciju, neki koji imaju 5 ili 6 selekcija će imati 6 utakmice gratis, oni koji imaju 2 ili 3 će imati 2 ili 3 utakmice gratis. To je pomoć, odnosno, kažu, saveza, i koja je cirka, ono što smo zaračunali, minimalno 70.000 kuna. Opet, ponovit ću se, što se tiče opreme, nekakvih drugih stvari, usklađivanja statuta i takve stvari, sigurno je savez na raspolaganju. I završno, mogu evo sad reći, ako je to na iznos koji je, obaveza se tu pred svima, dobro da znate, svi manje više, već su me neki isprovjeravali, nisam koji čovjek koji će lagati. Što se tiče štampanje knjige, ako je to CCA, znači cirka 10.000 kuna, da li je to 9 ili 12, nebitno, 50% će sufinancirati nogometni savez Karlovačke županije. Evo, hvala vam lijepo. Znači, ja sam malo izvuč van da vam baš peđe ne otrećem. Branko, čao njega i pozvate. Ti si malo ovaj sedet, ja sam čitao. Nije košarka, ali nogomet, nogomet. Prvenstveno, lijep pozdrav. Gospođo Zagorka i svima vama ostalima, a vama, gospodin Radinović, čestitke na izboru. Hvala. Mislim da smo, evo, prvo već rekli odmah na početku da je najveći problem onaj zapravo čemu sportska zajednica i skrbi, a to je novac. Novac koji dobivamo od grada i, kako ste vidjeli, financijsko izvješće, većina klubova se financira, nažalost, samo tim novcem. A taj novac je iz godine u godinu sve manji. Znači, proračun grada Duge Rese i iz godine u godinu je manji, a isto tako i sredstva za šport su manje. Tako da smo mi u odnosu na prošlu godinu, kako je 2010. bila na početku 630.000 kuna, pa smanjenje kroz godinu, ovu godinu smo počeli sa 530.000 kuna na 28 kluba. Evo, sama brojka govori sigurno da nogomet u Dugoj Resi da može funkcionirati nije dosta 530.000 kuna. I to ne da se izmišlja, nego normalno da se natječe, da sve selekcije su u pogonu, da svi redovno treniraju onoliko koliko bi trebali, to je jedan problem koji će upravni odbor morati ishvatiti i poduzeti upravo i moliti, i kukati, i tražiti, a i nuditi nešto. Ja? Evo, neki dan sam prošao tu pored igrališta, trava se digla, igralište je lijepo, prostor je tamo. Znači, probat ga nekako komercijalizirati, jer ono što nam u klubovima, što nam u sportu i u Dugoj Resi, u županiji ostaje sigurno orijentacija na jedan drugi način financiranja. Neki klubovi će, nažalost, neće to moći pratiti, neki klubovi će nestati, ne samo nogomet, ne samo motor. A ono čega se ja bojim iskreno je da će nogometni klubovi nestati zbog djece koje mi u Dugoj Resi nemamo, koje mi u nogometu, u košarci, ovim timskim sportovima jednostavno nedostaje. Mislim da će i nogometni savez morati malo uzeti, neću reći jedan liberalni stav, jer natjerati klubove da igraju sa 3 selekcije, a vi djece odavde do Duge Rese nemate za 3 selekcije, a 3 kluba su u Dugoj Resi je objektivno teško. Ne samo ovo današnje stremljenje gdje sve manje djece se upušta u školu. Meni je žao što, nažalost, ne možemo podijeliti više novaca u Dugoj Resi. Ali isto tako imam osjećaj da upravni odbor sportske zajednice Duge Rese prati ovaj amaterizam i želi nagraditi ljude koji na ovaj način rade. Mislim da je to bilo tijekom ovih godina, mislim da su takva razmišljenja sada i ono što kaže i gospodin predsjednik, da
treba tražiti. Treba tražiti novaca, uvijek se nekakva sredstva nađe, a pogotovo kod ovakvih akcija, kod knjiga, kod turnira, kod ne znam, svaka pomoć je dobro došla, zato ja savjetujem da se javite, da tražite, da sigurno će se nekako rješenje naći. Evo, nemam više što reći, jedino zaželim i vama, predsjedniče, i upravnom odboru, da se onaj plan povratka u prvu županijsku ligu ostvari i da upravni odbor ima što više sreće kod nabave ovih novaca. Dobro, mi smo obnašali tu dužnost, ovome da drugu damo se bolestu jednu paketu i da zahvalnice ovog pristupnog obilja damo u zadnjih desetak godina koji su nam pomagali na određeni način, bilo financijski, bilo materijalno, bilo tehnički, ali iz tehničkog problema, zahvalice u papirnatom obliku nisam mogao dobiti jer je to jedna ista osoba radila, ali smo plakete napravili. I ja ću vam sada pročitat koji su to još živući predsjednici. Ivan Radinović, nažalost teško bolestan i trenutno u bolnici, osnivač kluba i prvi predsjednik. Ivan Benić, danas nije ovdje osjetno otišao na more, nije mogao. Damir Radinović, ne govori napred, gospodin tako sportski mi je ovako reći ime i prezime. Mladen Puškarić, Josip Bukmanić, Davor Petrović, Predrag Olujić i Ivan Prutulipec. I ja sam sebi to nisam htio dati i mislim da nisam možda ne služio ovom ratu, ali ja ću se potrudit u sljedećim godinama, u nekim drugim poslovima. Ima vremena za mene. Četiri su prisutna ovdje predsjednika, ja ih molim da prime ovu plaketu koja se i dodjeljuje povodom 50 godišnjice kluba. Ivan Prutulipec, molim. A ja pušni. A bit ću ja sam od mislim da sam svoje povjerenje u tom klubu opravdao ono vrijeme kad je to bilo prije rata i ovoga. I ja vjerujem da mislim i da ću Bukića još bolje, sad ću penziju. Sad ću još više od sebe. Hvala vam lijepo. Naš nezaobilazni Davor Petrović. Gospodin Mladen Puškarić. Stari, novi predsjednik, Davor je bio, čini mi se, od 95. do 2003. Davor, pardon, 2003. godine, nakon 8 godina, ponovo. Dječica. Pa to neće ih tri godine ostati sve. Znači, bit već četiri gore, ali da je to levo. Na kanče, prećemo. Neće da znali sporta ljudi do deta. Pa ćemo podijeliti, pozvat
te ljude ili otići kod njima, ne znam, mislim da gospodin Radinović morat ćemo da posjeći u kuće i tako da. Zahvalnice smo namijenili, nije nekakvim redoslijedom, da se ne bi neko uvrijedio poretkom. Arkada, Alstom, Devede Bukovlje, Zeleni put, Vaj promet, Teo Mio, Obad Mataković, AB Montaža, Grada Vjelesa, NK Karlovac, NSKŽ. I još jedan put, da napomenem, možda se ispriča, ali sam mogao ovo sve reći. U svi oni pomoći i normalno da je Nogometni savez Karlovačke županije nama pomogao i sa loptama i sa onim mrežama iza gola i nikakvih problema sa Nogometnim savezom, a bome ni oni sa nama nisu imali, mi smo bili uvijek konstruktivna podrška, što smo mislili da možda nije dobro za nas, to smo rekli, ali mi smo se svađali i inzistirali na nečemu što većina kaže da treba tako biti. Zato se zahvaljujem i gospodinu Špajceru na svemu tomu i nadam se da će sad još ta suradnja i sa sljedećim prijateljom biti još bolje. Ova zahvalnice kad napravimo, naći ćemo načina da podijelimo ovim koje sam nabrojio. A ima jednu koju ćemo dati ovdje u kreaciji gospodina Štefa Radinovića na nogometnom turniru, malom nogometnom turniru koji je igran u čast pokojnog Mime Radinovića. Ekipa vatrogasaca Devede Bukovlja morala je napustiti prije vremena taj turnir. Razgašenja požara koji se baš u Bukovlju dogodio. I za njihovo ponašanje i postupak i odustajanja od daljnjeg taktičanja radnog učestvovanja u intervenciji i gašenju požara. Ja gospodinu Ivanu čestitam tvojim vašim vatrogascima i tebi isto kako ste igrali gore. Inače, sa vatrogasnim društvom imamo uvijek jako dobru suradnju u svim problemima. Evo, ja sam imao to. Dobro. Evo, Joši. Evo, samo kratko, da smo gotovi.